Model Twingo pojavio se krajem 1992. godine kako bi na proizvodnoj traci zamijenio legendarnu Renault četvorku i možemo reći da je u tome i uspio. Dokaz tomu je rezultat od preko 3,5 milijuna prodanih primjeraka. Prva generacija ovog praktičnog gradskog automobila koji je ispisao jedno novo poglavlje povijesti u svojoj klasi, donijela je jednostavan i upečatljiv dizajn, te pokazala praktičnost i prostranost malenog automobila. U idućim godinama Twingo se nametnuo kao jedan od najboljih izbora u klasi. S aktualnom trećom generacijom to se nastavlja, a sada i s njenim redizajnom. Kako bi ostao u vrhu izbora u svojoj klasi, Twingo je otišao korak dalje. Ponudio mnogo više u malenom i urbanom automobilu, ali zadržavši prepoznatljivost i vrline koju su kupci cijenili. Osvježeno izdanje donosi novu mango-žutu boju koja će se zasigurno podjednako svidjeti vozačicama i vozačima. U kombinaciji vrckave, žute boje i bogatog Intense paketa opreme, novi Twingo izgleda odlično, a upravo je to bio naš testni model. Jednostavan dizajn, nešto izdužena karoserija i dodatni stražnji par vrata odmah pokazuju praktičnost Twinga. Prednji dio donosi potpuno novi branik elegantnih linija sa svjetlima postavljenim u donje kuteve. Svjetla su upotpunjena LED dnevnim svjetlima koja ih okružuju i serijski dolaze i na najpovoljnijem modelu. S bočne strane ističu se zaštitne letvice u boji vozila, dok su se straga smjestila svjetla s novom grafikom i elegantni branik sa srebrenim detaljima. Atraktivan izgled zaokružuju novi 15-inčni dvobojni aluminijski napaci. Imajući u vidu vanjske dimenzije, možemo reći da je interijer prostran, no ne treba očekivati čuda. Ključ uspjeha je u modularnosti. Prtljažnik od 219 litara dovoljan je za svakodnevne zadatke, ali i za kratke izlete, a spuštanjem stražnjeg naslona moći ćete spremiti sve potrebno i za duža putovanja. Tamna, djelomično kožna sjedala s bijelim obrvom i bijelim narančastim crtama te detalji konzole u mango žutoj boji opcijski su dostupni uz doplatu, ali znatno podižu dojam unutrašnjosti. Dizajn instrument ploče i srednjeg dijela ostali su isti, no novost je 7-inčni zaslon s novim multimedijskim sustavom. Prostor ispod konzole uključuje pretinac za mobitel, tipke Eco i tipku za isključivanje start and stop sustava, ali i AUX priključak te dva USB priključka. Testni 0,9 litreni TCE motor s 92 konjske snage najsnažniji je izbor u ponudi. Uparen je s 5 brzinskim ručnim mjenjačem i to je najbolja mjera za gradsku vožnju gdje se Twingo i osjeća najbolje. Motor je smješten straga što povećava učinkovitost prednjih kotača pa će se lako okrenuti na najmanjem gradskom prostoru.